Zatvori! Točno u 19 sati zatvorena su vrata birališta u osnovnoj školi Petra Bakule u Mostaru. Također su zatvorena i ona u Sarajevu, Banja Luci i Tuzli. Prvoga dana izbora nije zabilježena velika gužva. Do 19 sati neslužbeni rezultati kažu kako je registrirano nešto manje od 25.000 birača, od kojih je glasovalo 7.900 ili približno 32% registriranog biračkog tijela u Bosni i Hercegovini. Preliminarnih izbornih rezultata naravno nema jer se glasovanje nastavlja ujutro od 7 sati u dijaspori, gdje izbori traju 2 dana za razliku od Republike Hrvatske, gdje će izbori trajati 1 dan, a počinju također ujutro u 7 sati. Prema informacijama iz biračkih odbora, sutra se očekuje veća gužva na biralištima u Bosni i Hercegovini, ali sve bi trebalo biti spremno. Ostanite uz program Prvog TV i sutra te pratite tijek izbora izravno s biralištem.